Dobar vam večer. Dobar večer. Dobrodošli u jedan od središnjih programa Mjeseca Hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici Rijeka. Tema ovogodišnjeg Mjeseca Hrvatske knjige je astronomija. Prva koja nam se uopće nametnula u tom slaganju programa bila je doktorica znanosti Rajka Jordana Šepić, s odjela za fiziku sveučilišta u Rijeci. Rajka naime i pjesnikinja, i to pjesnikinja na dijalektu. Ona je dakle fizičarka, odnosno astrofizičarka, i spoj jednog i drugoga, pa i trećega, Rajke kao takve, večeras nudimo vam na uživanje. Naravno, u pratnji ovog izlaganja, lagana gitara u pozadini, te od primitelji obučenih gitare pratit će Rajku tijekom izlaganja. Aca Šopo, pjesma. Budi zemlja, nepodatna i tvrda, budi nijema statua na stolu. Nasmiješi se prolaznosti i zrasti ružna u kamenu i bolu. Budi nebo, plamentilo moje, zvijezda snoplje. Živo vrijeme u četiri zida, zabodi u srce. Nepogrešivo kao koplje i podupri me kao karijatida. Opomena, Anton Dramošević. Čovječe, pazi da ne ideš male ispod zvijezda. Pusti da cijelo tebe prođe blaga svjetlost zvijezda. Da ne znači ne želiš kad se budeš zadnjim pogledima rastojao od zvijezda. Na svom koncu, mjesto u prave, riječi sam u zvijezde. Svakidašnja Jadikovka, ti Ujević. Kako je teško biti slab. Kako je teško biti sam i biti star, a biti glad. I biti slab i nemoćan i sam bez igdje nikoga, i nemiran i očajan, i gaziti po cestama i biti gažen u blatu bez sjaja zvijezde na nebu. Bez sjaja zvijezde udesan što sijaše nad koljevkom sa dugama i varkama. Bože, sjeti se svih obećanja blistavih što si ih meni zadao. O Bože, Bože, sjeti se ljubavi, pobjede i logora i darova i znaj da sin tvoj putuje do ilog svijeta turobno po trnu i po kamenu, od nemila do nedraga, i noge su mu krvave i srce mu je ranjeno i kosti su mu umorne i duša mu je žalostna i on je sam i zapušten. I nema sestre ni brata, i nema oca ni majke, i nema drage ni druga, i nema nigdje nikoga do igre drača u srcu i plamena na rukama. I sam samca putuje pod zatvorenom plaveti, pred zapačenom pučinom, i komu da se potuži? Te njega nitko ne sluša, ni braća koja lutaju. O Bože, žeži tvoje riječi tjesnuju je u grlu i žena je da zavapi, ta besjeda je lomača i dužan sam je viknuti i ću glavu plamuti. Pa nek sam kres na brdima, pa nek sam dah u plamenu, kad nisam krik sa krovova. O Bože, tek ta dovrši pečalno volutanje pod svodom koje ne čuje, jer meni treba moćna riječ, jer meni treba odgovor i ljubav ili sveta smrt. Gorak je vijenac pelina, mračan je kalež otrova, ja vapim žar i lištak. Jer mi je mučno biti slab, jer mi je mučno biti sam. Kada bih mogao biti jak, kada bih mogao biti drag, no mučno je najmučnije biti već star, a tako mlad. Pjesma vrhnog pjesnika, Dobriša Cesarić. Moj prijatelju, mene više nema, ali nisam samo zemlja, samo trava, jer knjiga ta što držiš je u ruci, samo je dio mene koji spava.
tko je čita, u život me budi. Probudi me i bit ću tvoja java. Ja nemam više proljeća i ljeta, jeseni svojih nema, niti zima. Siroti mrtvac ja sam koji ništa use od svijeta ne može da prima i što od svijetlo postavi života i zagrljaju ostave rima. Pred smrću ja se sakri, koliko mogu, u stihove. U žaru sam ih kolog, ali zatvoriš li za njih svoje srce, oni su samo sjen i mrtvo slovo. Otvori ga i ja ću u te ući, ko bujna rijeka u korito novo. Još koji časak htio bih da živi u grudima ti, sve svoje ljepote ja ću ti dati, sve misli, sve snove, sve što mi vrijeme nemilosno ovdje, sve zanose, sve ljubavi, sve nade, sve uspomene, omrti živote. Povrati me u moje stare dane, ja hoću svjetla, sunca koje zlati, svečeg se takne, ja to pline hoću, i obzor ja koje druže nepoznati, i zanosa, i zvijezda kojih nema u mojoj noći, njih mi dragi dati. Koliko svjetla letilice noćne oko života tužajte mi kruže, pomozi mi da dignem svoje vječe, da ruke mi se učestvuću pruže, ja hoću biti mlad, ja hoću ljubit i biti ljubljen, moj neznani druže. Sad me život u tvojoj sad je ruci, probudi me, proživjet ćemo oba svemane stihom zadržane sate, sve sačuvane sne iz davnog doba. Pred vratima života ja sam prosjak, čuj moje pucanje, moj glas iz groba.